Ja, ja sam Zdenko, znači dolazim iz Varaždina, oženim sa predivnom ženom Ivanom. Stvarno, evo, blagoslovljeni smo sa, sa, sa malim sinom Davidićem, ali isto tako sa drugim sinom na putu. trudna je. Lukas, Lukas, Lukas je na putu. Evo, stvarno smo blagoslovljeni ovdje i ugošćeni dobro i stvarno želim na početku reći čisto da da, da želim iskazati vam čast stvarno na vašoj službi i stvarno smo mi u Varaždinu blagoslovljeni, pratimo vas, znači naša crkva vas prati redovito, ja vas pratim, ali ne samo naša crkva, cijela Hrvatska vas prati, tako da stvarno evo, slava Bogu na, na vašoj službi i stvarno evo, smo blagoslovljeni kroz, kroz vas. E, ja ću danas govoriti znači o tome da Isus ima zadnju riječ u, u našem životu. I na početku želim nešto reći, znači ovo što držim u ruci je dragi kamen znači iz kojeg god kuta ga mi gledamo on je lijep ali ga možda vidimo na drugačiji način i vidimo drugačiji sjaj i drugačiju ljepotu i bože je poput dragog kamena bože je poput najboljeg kamena a to je dijamanta ona je vrijedna ona je dragocjena ona je lijepa ona je sjajna i kako god ti okrećeš taj dijamant tu božju riječ vidiš drugačije i vidiš drugačiji sjaj i drugačiju ljepotu. I zato nije dosadno čitati Bibliju, jer svaki put kad čitamo Bibliju, Bog nam pokazuje novi sjaj. I nova svjetlost kroz taj sjaj dolazi u naša srca i osvjetljuje našu tamu. I ta svjetlost nas mijenja. Mijenja kroz Božjega duha. I dao ćemo uroniti u jednu priču, priču o Isusu i Lazaru. I vidjet ćemo stih po stih, najjednostavnije, i vidjet ćemo taj dijamant iz jednog kuta koji je proizašao iz nekoliko propovijedi koje sam čuo na tu temu, nešto komentara i nešto malo mojih misli. I znači danas ću govoriti o uskrsnuću Lazara. I to nije priča o Lazaru. Ta priča nije tu da mi upoznamo Lazara. Ta priča je tu da upoznamo koga? Isusa. Da upoznamo Isusa. I Isus je jedina zvijezda. Znači, on je glavni lik u toj priči. Znači Isus je glavni lik u kršćanstvu, Isus je glavni lik u Bibliji, sve je za njega, sve je po njemu stvoreno. I ovdje ćemo upoznati Isusa Krista i to je moja želja da danas stvarno upoznamo Isusa Krista, da upoznamo njega kroz riječ, da upoznamo kroz Duha Svetoga i Duh sveti jedino koga proslavlja je Isusa, ne čovjeka. Duh sveti proslavlja Isusa. I to je moja želja da Duh sveti jutros na ovom mjestu objavi isusa proslavi isusa da mi upoznamo isusa i da se isus krist u nama oblikuje da on živi kroz nas znači isus je jedna zvijezda i zato, zato moja molit za stvarno upravo pogled u začetnika i završitelja vjere ne ne u mene ne u tim zaslavlje nego u njega I, i stvarno moja molitva da danas nam isus bude stvaran i ja vjerujem da će nam biti danas stvaran, ali ne zbog mene, nego zbog toga što on hoće učiniti u nama. I zato jedino kome se trebamo svijeti njemu, Jedno se Isus trebamo svijeti. Ajmo ustati kratko na molitvu i onda, onda idemo u riječ. Ne znam da li imate običaj ili ne, ali sad ste ustali. Evo ne bi stvarno sva slava, sva čast i hvala jedno tebi pripada. Tebe uzižemo na mjestu Tebi, tebi, se klanjamo, Hosana tebi na visini, blagosloven si jedini Bog, blagoslovim je tvoje sveto ime. Slavimo te Isuse, tebe uzdižemo Isuse. Hvala ti oče na tvoje milosti, hvala ti oče, na tvoje ljubavi. Oče hvala se ti brine za nas. Oče hvala ti jer si dobar, jer je tvoja ljubav vječna. Oče hvala da ti objavljaju svoga sina Isusa Krista. Oče tražimo tvoju milost da po duhu svetome dijeluješ kroz ovu riječ. Želimo okusiti Isuse, želimo doživjeti Isuse, želimo razumjeti Isusa. Molimo te oči da ti oblikuješ svoga sina isusa krista u nama hoćemo da ovaj sastanak bude na korist gradnji svake osobe da nijedna osoba z ovog mjesta ne zađe ista nego promijeni na tvoju sliku isuse daj da te vidimo isuse otvori nam duhovne oči otvori nam duhovne uši da te razumijemo da te čujemo da čujemo tvoj glas da čujemo tebe želimo čuti tebe isuse želimo da ti hodaš tu među nama želimo stvarno te okusiti želimo da nam budeš jutro stvara, kao što si bio stvaran kroz ove pjesme, želimo da još više budeš stvara kroz ovu poruku i krasnije kroz slavljenje. Molim vas se ti manifestiraš i da se ti proslaviš. Duše sveti, dođi i proslavi Isusa Krista. Dijeluj, dobrodošao duše sveti. Dobrodošao duše sveti. Haleluja, haleluja. Amen, amen. Amen. Možete sjesti. Znači u ovoj priči vidjet ćemo četiri Isusove službe. Isus je bio rabi, Isus je bio prorok, Isus je bio svećenik veliki i Isus je bio kralj. Isus je bio kralj. I to je ono zadnje što ćemo proći. Znači, otvorimo zajedno ako imate, ako nemate, slušajte dobro. Znači, Ivan 11, ići ćemo stih po stih i jednostavno dopuzno nam Bog govori kroz, kroz te riječi. Znači, neki je čovjek po imenu Lazar bio bolestan. Znači, Ivan 11, 1 bio iz Betanije mjesto u kojem su živjeli Marija i njezina sestra Marta. Marija je žena koja je kasne pomazala gospodine noge skupocjenim uljem i potom ih je osušila svojom kosom. Bolesni Lazar bio je brat. Sestre su poslale po glasniku poruku Isusu, gospodine, tvoj voljeni prijatelj bolesta. Znači ovdje na početku što vidimo? Lazar je bolestan, poznaju Isusa i Marta i Marija imaju neki odnos sa isusom i lazar je bolestan i marta i marija što čine šalju glasnika šalju glasnika isusu i slušajte što isus čini kad, kad, kad dođe glasnik četvrti kada je isus to čuo rekao ta bolest neće donijeti smrt već slavu bogu da se tko proslavi da se Boži sin proslavi i sad jedno pitanje kako nešto što ima izvor u samom zlu u padu, nešto što ima izvor u, u, u zlome može proslaviti Boga, kako bože, bolest može proslaviti Boga? Jednostavno tako da će Bog riješiti tu situaciju, da će Isus riješiti tu situaciju i onda će se On proslaviti. Bog će sve izvesti na dobro onima koji ga ljube. I na različite načine nevolje dolazi u naš život. Mogu doći nevolje u naš život zbog drugih. Neke krive odluke su donijeli tvoji roditelji. Političari donesu krive odluke. I dođu nevolje u naš život, na primjer u Josipov život. Braća su donijeli neke odluke što je koštalo <laughs> Josipa, ali Bog je u svemu tome bio, vodio i cijelu tu situaciju zbog naših odluka isto tako mogu doći nevolje u naš život. Abraham donio neke krive odluke u svom životu i došle su neke nevolje u njegov život. Zbog grijeha, David je učinio neke grijeh, znamo onaj grijeh koji je učinio. Dogodila se nevolja u njegovom životu, sin mu je umro, ali Bog je sve izveo na dobro. Isto tako, nevolje mogu doći zbog Božeg plana i svrhe. Pavo je završio zatvor zbog Božeg plana i svrhe. Znači, na različite načine nevolje mogu doći u naš život. Može zbog Sotone i zli duhova. Naprimjer, Jobova priča. Znači, kušao je Sotona i Joba. Bog je dao dopuštenje. Znači, vidimo da na različite načine nevolje dolaze u naš život. Ali ono što znamo da je Bog u tim nevoljama i da je Bog sa nama i da On nas vodi, da, da On je u kontroli i vjerujemo na kraju da On ima i zadnju riječ u svemu tome. Znači, Bog nas iz svih nevolja izbavlja. Kaže da pravilnik ima mnogo nevolja, ali da ga Bog iz svih izbavlja. Znači, Bog okreće na dobro onima koji ga ljube. Josip je rekao da su braća namijenila njemu zlo, ali da je Bog sve to okrenuo na dobro. Zato je bio sa njim, jer ga je ljubio. Ako, ako ga voliš, ako si sa njim, znaj da će sve on okrenuti na dobro u tvome životu. Amen. Amen. I ovdje sad peti stih je jako bitan za nas. Kaže, Isus je volio Martu njezinu sestru i lazara sad moram ponoviti isus je volio martu njezinu sestru i lazara isus ih je volio a dopustio je nevolju u njihov život dopustio je bolest i dopustio je smrt ali volio ih je volio ih je dopustio je bol Sigurno Lazar nije ono umirao ono, u nekoj nirvani, pa bolelo ga je. A, a, a kako? Pa, pa Isus, Isus, Isus ga je volio, a dopustio je bol i patnju i tugu i sve što su one prešle. Isus tebe voli, Isus te voli i okolnosti nisu pravi pokazatelj njegove ljubavi. Pravi pokazatelj njegove ljubavi je križ pravi pokazatelj njegove ljube su obećanja koje on dao u svoje riječi. Da je sa tobom. Čak i kad ga ne osjećaš i kad ne vidiš da radi, on radi, on je sa tobom. Neće te ostaviti, nećete napustiti. Križ, ono što je on učinio na križu, ja sam se okrenuo, mi imamo križ doma, ali ne, Pravi pokazatelj, pravi pokazatelj njegove ljubavi, su, ljubavi je križ. Što je on učinio na križu? zato, zato jer te voli, jer te ljubi. I šestih kaže, kada je čuo da je Lazar bolestan, ostaje još dva dana ondje gdje se nalazio. Tada je rekao svojim učenicima, hajdemo ponovno u Judeju. Učitelji odgovorili su mu oni, židovi su te još nedavno ondje htjeli kamenovati, a ti opet ideš o nama. Objašnjavaju oni Isusu. I što ovdje vidimo? Isus izgleda nezainteresirano za ovu situaciju. Koda da koda, koda se njega to tiče. Da li nekad tebi Isus izgleda nezainteresirano u tvojoj situaciji? Moliš i ne čuješ ga. Čekaš odgovor, ne čuješ ga. Ja znam nekad moliti, do, dođe ti onaj nutarnji glas i, i dobiš neki odgovor ili za nekoga. Ali bilo neki situacija da ja trebam donijeti važnu odluku, a nema, nema opće odgovora. Ja molim, postim, ono prazno. I, ili, ili, možda moliš da te izbavi od nečega, od neke slabosti, ili, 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 ili od bolesti, ili ne znam, ne, nečega. Vam kad izgleda u životu da, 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 da on izgleda, ovo je bitno, izgleda samo da je nezainteresiran. Dva dana ostaje u mjestu. I sad zamislite Marto, ajmo se uživiti tu priču. Nemamo onda čitati Bibliju samo ono, samo da čitamo. Uživite se u, u Božju riječ, u kontekst toga. Znači Marta i Marija čekale su Isusa. Znaju da, je, da, da, da Isus ima moć, vlast, autoritet da iscijeli, da ozdravi, da riješi tu situaciju. Ali njega nema. Njega nema. Što su one misle? Kako su se osjećale? Kako bi se vi osjećali? Ili kako se osjećate? Ako nema odgovora na, na, na vašu molitvu. Slušajte Isus odgovor. Isus je odvratio. Zar danje svjetlo ne traje 12 sati? tko hoda danju ne posrče jer ima svjetlo ovoga svijeta. A tko hoda noću posrče jer nema svjetlo, da mu osvijetli put. On ovdje staje i podučava svoje učenike. I ovdje vidimo prvu njegovu službu. Isus je rabi, Isus je učitelj. Vidimo znači njegovu službu učitelja. On podučava svoje učenike. I znači, on govori o svom kontekstu, da on hoda po danju svjetlu, vršeći Božju volju i da mu se ništa neće dogoditi prije vremena, da se neće spotaknuti. Ali isto tako mi smo poznani da slijedimo njega. On je svjetlo svijeta i mi smo svjetlo u njemu. Mi smo sinovi svjetla, mi smo sinovi dana. I zato trebamo imati dijela svjetla. Zato trebamo imati plodove tog svjetla. I razmišljati na koji način ja mogu donijeti da se to svjetlo širi. I onda dalje nastavlja Isus 11. Sti. Tako im je rekao i potom stavio, naš je prijatelj Lazar zaspao, a ja ga idem probuditi. Gospodine, odgovorili su mu učenici, ako spava, ozdravit će. Isus je pritom mislio na Lazarovu smrt. A učenici su razumjeli. Isus je mislio, a učenici su razumjeli da Isus govori da Lazar stvarno spava. Znači, Isus jedno govori, oni razumiju drugo. Tada je Isus otvoreno rekao, Lazar je umro. Zbog vas mi je drago da nisam bio ondje da porastete u vjere. Ali sada hajdemo k njemu. I sad kaže, Tomas zvani blizanac rekao ostalim učinicima, hajdemo i mi sa njim umrijeti. <laughs> Oni uopće nemaju pojma što se tu događa. Isus jedno govori, on je razumio on drugo. Onda im otvoreno kaže i opet ne razumiju. Jesi to kad nama dogodi? Sad, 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 kad smo u ovom stanju, mislimo ne, da sve mi razumijemo. Ali za dve, tri godine ćemo razumjeti da nismo razumjeli. Ali to nije ograničenje da na nas Bog koristi. Bog nas po putu uči. On je učio svoje učinke. Njegovi učinci nisu imali ispravnu teologiju na početku. <laughs> nisu ni znali točno ko je on. Ali po putu im se on otkrivao. Kada su oni njemu govorili da, kada su ga slijedili. I ovdje vidimo njegovu službu proroka, drugu službu. On zna što će se dogoditi. Znači, prorok ima informaciju od Boga koju drugi nemaju. Znači, Marta i Marija su zabrinute. Učenici uopće ne znaju što se događa, oni, oni nešto misle da se događa, oni su u biti boje za svoj život jer on hoće ići u Jeruzalem, a tam su ga htjeli kamenovati, znači i njih mogu kamenovati, pa zato je Toma rekao ajmo i mi umri sa njim. Ali rekao je da, oni ne znaju ali iako ne znaju i postoji strah u njima da idu u Judeju sa njim zato su ga htjeli odgo odgovoriti ali imaju nešto vjere imaju nešto vjere da ga poslušaju i to nije neka velika vjera ali dovoljna je da mu kažu da i da ga nastavi uslijediti i to je ono što bog želi da ga mi slijedimo on želi naše da čak i kad mi imamo strah čak kad ne razumijemo što se događa zašto se nešto događa čak i ako imamo bol sumnju strahove on želi da ga mi slijedimo i da mu kažemo da tako bog od nas ne očekuje da znamo odgovore zašto se nešto događa već očekuje da mu vjerujemo i da smo mu poslušni i to puno puta nije nešto hrabro odvažno lagano lijepo već i čisto neka bude po tvojoj volji idem, budem to učinio. Ja se sjećam, uh, to je bilo prije neke 3-4 godine, uh, išao sam jednom dragom bratu u Čakovec u posjetu i došao sam ranije. I znao sam ići znači, po parku svjedočiti, tako i odlučim sad. Idem ja sad u park svjedočiti ljudima. Ali taj put je bilo malo drugačije u parku i naravno čim je nešto drugačije ti nisi više ono siguran u to sve. Bili su maturanski dani i park je pun maturanata pijanih. I ja čim sam to vidio, ja vjerujem, okej, okay, idem ja čitati svoju Bibliju u auto, pa mu ja pričekam tih pol sata uh, uživajući u Bogu. Ali znate, ono je unutar i ne, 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 odi sad. Ja ne, Bože, ono, ne, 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 ne sad, pa ja, ja njemu objašnjavam, Zakon pa pijani su, pa ne primili riječ. Znaš, razgovaraš se, ne, uopće ne kuži da ti njemu objašnjavaš. A on ti lepo, odi sad. I ajde, to je jedva jedvice, ono, nekak, nisam ništa ne osjećao i ja se pokrenem. Idu tih pet mladih, ono pijani, naguravaju se. I ja dolazim do, do njih, sad ni ne znaš kako da ono, kreneš. Ja uh, uh, um, Vidio sam kad molim za bolest, da ljudi budu iscijeljeni, pa mogu se pomoliti, ima ko kako bolest ili ga boli. I sad prvo niko ništ, počne se smijati, neke ono, valjaju se ono od smijeha. Kaj sad to ovaj je tu radi? Ja vam stvarno, ja kao niko nima. I ja sad drugi veli, pa tebe cijeli dan glava boli. Njega guraju ono kao da... Da, da, se pomolim za njega. Ja poče moliti za njega, a on počne kao padati. Negdje je vidjelo očito na YouTube-u ono, snimke Beni Hina je lečega. On počne, ali ja kužim da, ono, da, da glumi. Ono. I ja vam daj se smiri, molim te, ajde da ozbiljno to napravimo, nemoj mi tu padati, a, da, da, se pomolim iskreno. Za... I ja se pomolim i stvarno Bog ono, iz ga prestane glavobolja. I sad on svjedoči drugima, ali nikomu ne vjeruje sad njemu. I sad drugi veli, mene kičma boli. I stvarno ono, počeo se da ja skratim priši, počeo se događati ono isjeljenja i stvarno Bok je otvorio vrata. Poslije toga sam počeo osjećati Božju prisutnost, hrabrost, sve. Prije toga je bil sram, strah, ono, ko da skačiš ono iz nekog visokog... <laughs> Benihina, ako ste gledali, ne Benihina, ovaj, um, kak se zove onaj komičar, Mr. Bean, Mr. Bean, Mr. Bean. Kad je bila ona na, na skakolnici, je tak sam ja bil iznutra. Ali Bog je poslije toga, znači kad si ga poslušao, onda je on sve dao što, što je trebao. Bog ne da se mi krećemo po osjećaju, nego da se krećemo po vjere. Mnogo put ništa ne osjećamo, ali, ali pokažemo poslušnost i kažemo njemu da i onda se on manifestira i onda se on otkrije. Poslije toga drugi dan, ja sam, ja sam sad rekao, poslije toga sam ne znam koliko sam se doći, zakasl sam na taj sastanak, dogovor. Stvarno je bilo ono otvorena vrata, jer su se isjeljenja dogodilo. Do drugih sam došao, ono, razgovaral, molio. Ja, ja doma dođem, ujutro se ja probudim. To je to otvoreno nebo na Čakovcom. To maturanti, vidimo, ono, to ide. I ja se ono, cijeli dan nabrijavam, molim, ono, u radioni, u kemijskoj da radim. I dođe popodne posle ručka, se ja legne i počne se moliti. Ja Bogu velim, e, to je to, idemo sad. Ja i ti u Čakovec. I onda dođe tih glas, ne, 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 sad u Čakovec. Sad ideš u Varažin na skate park. E, a to je najgore mjesto. Ono, tamo je ono najgori su maturanti. Ono, to su škole, da sad neke škole ne umanjivam, ali ono, najgore mi je, ja ne samo tamo, ali Bože pa si vidio da je otvoreno nebo na, na čakru. Ja opet njemu objašnjavam da, da, da tamo on djeluje, ne da bude u skate Mene je takav strah primjer, ja ne znam se strah. Ja sam išao tamo, meni su noge drhali, jedva sam rekao da, ono vukao sam tijelo kao roba. Dolazim tam, ja ništa ne osjećam, niti Boga, niti prisutnost Božju. Osim kao osjećam strah i meni noge klece doslovno, ne od pomazanja, nego od straha i srama. Ono. I ulazim u taj park, ono, narodnjaci ono, sviraju, flaše lete, ono, naguravaju se, baš ono, katastrofa, ono, puše se trava, ono. Ja ulazim tam, ja kaj ja radim tu, ono, opće, ono, i dolazim do prvih do prve grupe, ono, u majicama su svi i, i, isto ono, drhtavim glasom. Uh, uh, Vidio sam da kad molim za ljudi, da ljudi budu isjeljeni, pa ima ko kakvu bolest. Ko kakvu bolest, se prvi se ono, na ono nagne me, na mene, taj neki ono, njihov glavni. I na mene ono kreće, on, ne, ne, smiri se, ono, da, imaš kakvu bolest, te boli kaj. I on počne priču da se zbil noć prije i da je tresen tipa s koljenom u glavu. U tom trenutku, onih pe, pet posto vjere koje sam imao meni toko i to je nestalo nikad nisam imao toliko vjera se ništa ne bi dogodilo znači sto posto sam vjeru imao ni, ni malo sumnje da, da, da tak imao kad molim za zazdravljenje da su svi zdravi znači uopće nisam imao sumnju <lopati> ali imao sam sto posto vjera se ništa neće dogoditi i ja sad idem se kleknuti ona pred njim i prva misla, sad će mene još s tim koljem okinuti u glavu a ono jaki je ono <lopati> i ja niš nisam osjećao. Ma ka ni vjeru, ni, ni, Boga, ono, samo sram, strah i ono, glup sam. To mi je glavno bilo, ja sad to radim, ono. I ja se kleknem, ja se pomalim, ništa nisam osjetio. I se i ono očiva, mene više ništa ne boli, pa ovo on nije normalno. On ono. I on počne svima svjedočiti celoj toj ekipi, čak sam snimil to svjedočanstvo, ono, dalje da snimim to svjedočanstvo. I poslije toga, ono, otvorilo se, kako bi se reklo, nebo i tam on išao sam do jedni, ne znam koliko sam, 5-6 isjeljenja taj dan. E, proručku proročku riječ za, neke cure sa molom, ono, isjeljenje srca. Bok je poslije jednog roma, taj je valjda ne znam koliko put pala razred, možda 5-6 put. Taj je bil neki glavni, tam svi su se ga bojali. On je išao s menom ko redar. Ja, ja sam se smijao u sebi, kaj se tu događa, ono. Kogod je mene zezati, leke, onako tiho budi, slušaj njega kaj govori. Drugi su, mislio sam, policajac, koji bi sad sam išao tamo među maturante, aj sad zvadi značku, treći bježe, ono, puši u travu, bacaju ono, mislio sam policajac, ono, nevratno, ono. poslije toga sam sad cijeli tjedan, ja mislim, išao među tih maturante i stvarno, ono, bilo iseljenja i sve, ali u biti krenulo je jako, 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 ono, slabo i... I skoro ono bez ikakve vjere, osim vjera, Bože da, Bože da. Evo, idem, idem po, tvoje riječi, možda sam čuo tvoju riječ, možda nisam, ali ajde, idem isprobati. I tako i učenici su njegove bili. <laughs> Nisu znali što se događa, ali su rekli, ajde, idemo sa tobom. I kaže, i što im je rekao? Zbog vas mi je drago što nisam bio ondje da porastete u vjeri. I na različite načine rastemo u vjeri. Kroz propojed možemo narasti u vjeri. Kroz slavljenje dobro možemo narasti u vjeri. Kroz neku knjigu, kroz neko svjedočanstvo, kroz neko iskustvo sa Bogom, kroz povijest koju smo imali sa Bogom. Kroz neku knjigu dobro možemo narasti u vjeri. Ali isto tako možemo narasti kroz neko čudo. I ovdje on njima rekao, drago mi je da nisam bio ovdje, jer ćete vi porasti u vjeri. Još jedno svjedočanstvo, kako je to krenulo sa, sa to, da sam ja uopće krenulo po gradu ići i moliti za ljude. Znači, neke sedam godina smo crku već e, vodili i ja sam stvarno tražio Boga, Bože, zašto u toj sezoni zašto ne vidimo iseljenja? Za, za, zašto, zašto, ne, ne vidimo iseljenja koliko, koliko, vidimo u dijelima Apsa? Zašto se to ne događa? Možda je bilo u tih sedam godina manje od desetak iseljenja Bilo je to većino kad je neki gost došao <laughs> i molio se bilje moj bivši pastor Fišter Daniel, pa su znala se dogodi. A ja sam rekao, Bože, ja želim to vidjeti više toga. I ono, pa znam da, da, da piše, pa <laughs> mora to biti. Ta. I, I stvarno sam molil, vjerujem da je došao odgovor ono, u misli, u srce, izađi van, i vidjeli budeš isceljenja. I ne samo to, nego sam propovjedi, baš kad stražiš ono po internetu i na YouTube-u, ono, otvaral dve, tri na tu temu da trebamo izaći van, da kad krećemo moliti za, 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 boleste, prvo da molimo za one koji nas opće ne poznaju. Ne one u crkvi, ne među obitelji, nego one koji nas ne poznaju. Ja vam ono gledam, ovo je zanimljivo, <laughs> još ja to nisam čuo. I baš kad te jedno popodne, kad sam proučavao to molil, neko meni zvoni, zvoni na vrata. Ja dolazim dole, otvaram vrata i vidim, jedna samohrana majka koju smo znali pomoći s hranom i već se podijelili evanđelje. I ja odlazim gore po hranu, nekako neke sitne novce i neki keksić ili bombon za, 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 za klinca. I dolazim dole i na putu opet taj tihi glas. Aj sad se pomoli za nju. I ja velim ok, budem se pomol. I ja to dam, I velim mogu se ja pomolit za tebe? Imaš, imaš nekakvu bolest? Vjerujem, nemam nikakvu bolest, ali jako, jako me zub boli. I on dobro, ajde da se ja pomolim za, za, za tvoj zub. I ono veli dobro. I sad se ja pomolim, budi sjeljena u Isusovo ime i maknem i pita sad kak je. I ona veli, ma malo mi je bolje. To, znate onda kad vas ljudi ohrabre, ono u crkvi moli za nekoga pa niste ne događa, onda veli, ma malo mi je bolje. Ono subjekt da sad sebe uvjeri, samo ti ga žala ono, da, da mu ne ubiš tu vjeru. <laughs> Tako je to bilo. Ono. I ona veli, ono, ma malo mi je bolje. Ali znaš ono da niš nije. I nekak meni opet dođe srce, daj još jedan put. I ja se mogu ja još jedan put pomoliti za tebe. li može. I ja se pomolim i veli budi sjeljena u nek svaka bol prestane u isusovo ime. Ona je u tom trenutku otvorila oči. Ta scena je meni toliko podigla vjeru. Vidjela sam je prije isjeljena, ali ne znam je baš ta scena. Ona je otvorila oči, nikad šire oči. Ona je šok. U tom trenutku kad je ona otvorila oči, ja sam takvu silu Bože osjetila na sebi. Znači kasnije, poslije nego, nego sam se pomolil. I to mi se urezalo i ta, to čudo je podiglo moju vjeru. Ja sam taj tjedan svaki dan išao grad tražio ljude koji su bolesni da molim za njih. I vidjeli isto iseljenje, bilo je ono brohitis neki, za nekog dedu pred dućanom, ono bol, veli jako bol ima, plućima ima brohitis. Sad ne znam li je bilo do kraja isceljenja, ne, znaš, ne poznaš ga, ali nestala je sva bol kad sam molio. Drugi artritis, jaka bol u rukama, isto kod dučana, nestala je sva bol. I taj tjedan on svaki dan sam išao ono. I Stvarno sam vidio da Bog se pokreće kad se mi pokrećemo. Kad izađemo i kad se bacimo u, u, u vjeri, u, u nešto možda ludo nama i kad iskoračimo u hrabrosti. I hrabrost nije nedostatak straha. Hrabrost je unatoč strahu da učiniš ono što te Bog poziva da učiniš. Znači, moramo pobijediti strah, to je hrabrost. I ja, ja vam kažem, znači, ja sad, to je bilo prije četiri godine i sad zadnjih godinu i pol dana kak je tata se razbolio i, i, i umro, uh, sam prestao hodati tak po van, ali dok mi Bog otvori vrata ili negdje čekam ili ovo uvijek iskoristim i u radioni znam moliti za ljude kad dođu i donese. Čim mi neko veli da je bolest ili šepa ili kičpa boli, odmah ja to iskoristim i stvarno Bog radi. I mogu posvjedočiti da više čuda i isciljenja sam vidio vani i zato mi se jako sviđa ovaj natpis. Misijsko polje je vani. A ovdje dođemo se ohrabriti. I, I zašto u crkvi, ja sad nemam dovoljno odgovora i sad vam uopće ne zamaram kaj ja mislim, ali vjerujem, ako želite vidjeti, u biti garantiram, ako želite vidjeti iseljenje, izađite na ulicu i molite za nekog nepoznatog. I, i, I garantiram da ćete vidjeti isjeljenje. Ne možda prvi put, ali će se dogoditi. Stvarno vjerujem, jer Isus rekao, idite po svom svijetu, propojete radosno vijest svakom stvorenju. Tko bude povjerovao i pokrstio, spasit će se, tko ne bude vjerovao, sudit će. Ova čudesa će pratiti ili znaci će pratiti one koji budu vjerovali. I sada ne nabrajam sve, nego zadnje. Polagat će ruke na bolesne i oni će ozdravljati. Amen. Ja, ja vjerujem da, da, da je prije svega znak, znak koji upućuje na Isusa Krista. I, I, I Bog želi se objaviti ljudima u svijetu. Ja često kad sam znao ići poslije na ulicu, ono, ko da me Bog tam čekala, ono, uđeš u park i pomazanje, ono, a ono, dođeš u crkvu, slaviš, moliš prije, ono, sve da dođe. I ono, ko da mi je bilo, desi tak dugo, čekao sam te već godinama da dođeš i, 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 i da kre... I kad se pokrećeš, jednostavno, Bog je sa tobom. Ali treba ta hrabrost. I ja vjerujem da je to za svakoga. Ja vjerujem da posebno ima neko dar, dar iseljenja. Isto kak imamo evangelizatore, a svi smo poznani da se doćimo za Isusa Krista svi slavimo ali imamo ljude sa darovima koji slave tako isto ja vjerujem sa ovim svi smo pozvani pogotovo za ljude koji su u svijetu vani da, da se... bog će vam otvoriti vrata ja vjerujem čak kroz ovaj tjedan da će vam bog otvoriti vrata jer on je poslao ovu riječ al dat ćemo vam priliku da budete izvršio si te riječi ali onda, onda neće biti lagano. I sram, i strah, i... ja još uvijek se borim, ne znam koliko sam put bio, skoro svaki tjedan sam bio znači, u gradu, u parku i svaki put, prvi put kad prvom idem, ono, strah me, sram me, ali moraš pobijediti to. I onda poslije super, onda ide lagano. Ali prvi uvijek nekak najteđi. Ne, ne znam zake to, još uvijek <laughs> u meni. Još jedna, još jedna, još jedna priča. Uh, Bil sam, bil sam e, sa Davidom u sportskoj školi, ide u sportsku školu i tamo roditelji kad ostavio djeci, neki idu kafiće van obavljaju, a neki ostanu u slačionici. I tako je ostalo neko ljudi u toj slačionici i ja uvijek sam ostao da David, uvijek htio da ja budem sa njim. znači ja nikad nisam smio ići nigre, nego <laughs> uvijek morao sam biti pored, pored njega, da me on vidi da dođe u slačionicu, tu si tata. I uvijek sam se, ja čitao ono, uzeo sam si Bibliju, mali novi zajed i čitao. I sad ja sam, to je već neko pol godine sigurno prošlo, ja sam čitao taj novi zavjet, dok opet tih i glasni došao, pa malo si čudan. <laughs> Kako sam čudan, pa čitam Bibliju. Pa, ali svaki put čitaš, ljudi se razgovaraju, druže se, pa daj se upoznat s ljudima. Pa ja sam mislio, oni iskoristuju se svoje vrijeme, jer dani su zli. I dobro, ja, ja vam poslušam idem ja sad se razgovarati. I mi se razgovaramo o bolesti, ja o svojim bolestima. I ono, tema je samo bolesti, ona negdje 20 minuta. I, i, I jedna mama od, od, od prijatelja od Davida je imala znači vrat u kočen, znači nije mogla uopće pomaknuti ono vrat. I ona pričala je sve živo probala, praktičare, ovo blokade, ne znam sve što nije probala. I veli sad mi još jedno ostaje, a to da otidem nekoj ženi, ne znam da li neku crnu magiju. I ja ono, e, sad stvarno ne brem šuteti, ono, M moram, moram posvjedočiti. I ja počnem posvjedočiti da, kad vidim da molim za ljude, da ljudi budu isjeljeni. I ja njima svjedočim i sva sreća imao sam u, u, telefonu čak snimljene neka, neka svjedočanstva ja puštam ta svjedočanstva u, u sluči, oni, sad to oni gledaju. Ali dolazi trenutak, s ti moraš po, pomoliti. Ali, naš ono, mislimo, kak se ne bi ništa dogodilo. Ja sad tu svjedočim da Bog čini čuda, a kak se ništa ne bude dogodilo. Najveći strah. Ono. I niš, ajde, ja nekako se ohrabrim, idem se ja pomoliti. I ja stvarno položim ruke, ali u tom trenutku stvarno sam sjetila, onda se Bog spustio, Božju silu, ono, njoj, njoj ono vrućina oblila, mene vrućina oblila. I onda samo u jednom trenutku ovako pomakne glavu. I sve oči u slačionci. I to je otvorilo vrata, onda sam se dočeli, da ja sam i pastor i od crkve kako sam došao Kristu. Stvarno onda je ono potpuno razgovor krenuo u drugom smjeru. Bog će otvoriti tebi vrata ali, ali ti budi poslušan njemu. Pus, pre, prestanimo moliti jedni za druge tu u crkvi. Počnemo, mislim, ne da ne trebamo moliti, nemojte me krivo shvatiti. Ali toliko put smo već molili ovdje i, i možda ste se obesrabrili i ništa niste vidjeli. Izađite van i molite za ljude koje se ne poznaju i vidjet ćete istiljenje. Jer mi smo tijelo Kristova. I ovdje smo, na, ovdje, na ovoj zemlji ostali, ne da imamo najbolje slavlje, ne da imamo najbolje učenje, ne da ne znam što doživljavamo, Za sve to nas je mogao gore pozvati i gore bi imali najbolje slavlje. Ovdje smo u crkvi da se ohrabrimo, da se tješimo. Ovdje je poput bolnice da, da, da nas Bog sjeli Nije, nije lagano, dođe i pritisak kad izlaziš van i sve to. Ali, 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 to je baza, bi ja rekao crkva. Ali vani je misijsko polje. I on želi nastaviti svoja djela kroz, kroz tebe. Mi smo tijelo Kristo. Ona dijela koje on činio mi smo poznati, da oslobađamo zarobljene. Čak sam vidio znači i, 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 i oslobođenja i isiljenja i, i, i prorošnja. Ne, ne vrata koliko lakoćam dok, dok se vani pokreneš. Ajmo se mi vratiti na priču, sad bi se o tome mogao. sedamnaest Isus stiže u Betaniju i kada je došao u Betaniju doznao je da Lazar već četiri dana leži u grobu. Betanija je bila udaljena Jeruzalema jedva tri kilometra. Mnogi su židovi došli Marti i Mari izraziti suću zbog smrti njihovog brata. Kada je Marta čula da dolazi Isus, pošla mu je susret. Marija je ostala kod kuće. Marta je rekla Isusu, gospodine, da si bio ovdje, moj brat ne bi umro. Ali znam da će ti Bog čak i sad dati što god od njega zatražiš. Tvoj brat će ustati i opet će biti živ. Kazao je Isus, a Marta mu je rekla, znam da će ponovno živjeti u posljednji dan kada svi uskrsnu. I sad slušate reći, ja sam uskrsnuće i život, rekao je Isus. Tko u mene vjeruje, živeće i ako umre. I kaže, nitko tko živi i vjeruje u me, sigurno neće nikada umreti. Vjeruješ li to? Da, gospodine, odgovorila mu, ja vjerujem da si ti Krist, Boži sin koji imao doći na svijet. Znači, vidimo na početku da je imala neku vjeru, rekla da vjeruje u one posljednji dan, ali on rekla, ja sam taj dan, ja sam Isus, tu stojim pred tome, ja sam život i uskrsnuće. Ne da će to jednog dana biti stvarnost, nego ja sam ta stvarnost. On je život vječi, on je uskrsnuće. I onda, kroz tu riječ, u njoj je vjera narasla, da je rekla, ja vjerujem da si ti Krist, Mesija, sin Boži koji imao doći na svijet. Znači, iskoristio tu situaciju da, da bi to otkrivenje, da je on Krist, Mesija, došlo u njezin život. Znači, imala je neku vjeru, ali kroz Božju riječ je njezina vjera porasla i podigla se u, u vjeri. 25. Nakon što je rekla, Marta je otišla po svoju sestru Mariju i krišom mi je rekla, učitelj je ovdje i zovete. Kad je Marija to čula, brzo je ustala i otišla k njemu. Isus još nije ušao u selo, nego se nalazio na mjestu gdje ga je susrela Marta. Židovi koji su bili sa Marijom u kući tješili je i vidjeli su kako hitro ustaje i izlazi. Pomisli se da ide na grob, da ondje plaće i pošli su za njom. Marija otišla na mjesto gdje se nalazio Isus. Kad ga je spazila, bacila mu se pred noge i rekla Gospodine, da si bio ovdje, moj brat ne bi umro. Marija je ostala zbog nekog razloga u kući. Znači Marta je išla k njemu, Isus, odma. A Marija je ostala u kući. I ja vjerujem zbog toga jer je bila žalosna, možda ogorčena, možda čak i srdita na Isusa. Čak u ovim riječima, gospodna nas je bio ovdje, moj brat ne bi bio ovdje, vidimo, vidimo njezinu sržbu prema, prema Isusu. Jesi li ti kad bio razočaran u Isusa? Čak srdit možda. Možda si mislio da je on zakasnio tvoje situacije. Izgledalo je tako ali nemoj biti srdit nemoj biti ogorčen ako izgleda da je isus zakasnio on ima informaciju, on smo rekli da je prorok bio tamo a sad znamo da je bog on ima informaciju koju ti nemaš on zna nešto što ti ne znaš neke situacije u mom životu koje sam prešao u tim situacijama razbijao sam si glavu paničario sam bio sam srdit razočaran nije mi bilo jasno zašto bio sam u strahu bio sam u tjeskobi bio sam u brizi, nisam mogao spavati. Ali kad sam prešao sve to, u puno, puno puta sam se u tim situacijama, to tim situacijama smijao. Kad sam prešao. Zbog čega? Jer sam vidio što Bog učinio. Znam da sam imao informaciju prije. <gajala> što će Bog učiniti? Ali ne da nam svu informaciju Bog prije. Jer nas želi nešto naučiti, podučiti. Želi da narastemo u vjeri. Tri reči Kada je Isus vidio i nju i židove koji su došli sa njom, kako plaću, duboko se potrese u duhu i upita. Kamo ste ga položili? Dođi i vidi gospodine. Odvratili su mu. A Isus je zaplakao. Gledajte kako ga je voleo, govorili su židovi. Otvorio je oči slijepcu, govorili su neki, za nije mogao učiniti nešto da spriječi Lazarovu smrt. Isus se ponovno duboko potrese kaže da je Isus zaplakao. Isus zaplače. Isus plače. I sad, ako znamo što on rekao prije, što je on rekao da će ga uskrisiti? Znači, imaju informaciju. On je znao da će ga uskrisiti. Znači, on nije plakao iz istog razloga kao što je plakala Marta ili Marija. Oni su plakali u očaju da više neće vidjeti brata, da je umro. Ali on je znao da će ga uskrsiti. Zbog čega Isus sad ovdje plaće? Zato jer je on veliki svećenik naše vjere. To je treća služba njega. On je veliki svećenik naše vjere. A što piše u Hebrejima? Da imamo velikog svećenika koji su sa nama. Isus su osjeća. Isus je plakao zato jer je su sa Martom i Marijom. Što znači su osjećao? Imao isti osjećaj. Pa za nama to nije ostavio. Plaćate za onima koji plaću. Znači, on je suosjećao. Ti imaš velikog svećenika tvoje vjere koji suosjeća sa tobom. On suosjeća. On, on plaće kada ti plaćeš. On je, on je jedini kojim je istinski stalo i koji ozbiljno misli kada te pita kako si. Ne samo da te pita kako si i ozbiljno to misli kada te pita kako si. On već zna kako si. Danas mi pitamo kako si. I to nam neki oni small talk... <laughs> I puno puta ja kad pitan kako si, uopće ne mislim kako mu je. Nego samo pitaš ono kako si. Ali kada Isus pita kako si, on istinski pita kako si. Jer on se osjeća sa tobom. I današnje vrijeme je teško naći neku osobu koja stvarno se osjeća sa tobom. Možda, možda bračni partner, možda majka. Ali Isus istinski se osjeća sa tobom. I on nam je ostavio primjer da mi budemo takvog srca. Da mi se osjećamo jedni sa drugim. I sad zamislite, kralj kraljeva, gospodar gospodara, one koji ima svu vlast, one koji ima sav autoritet, one koji je iznad svega, moćniji od svega, jači od svega, on plaće u ovoj situaciji sa, sa Martom i Marijom. Nježan je, tješi, hrabri. On je najnježnija i najkroća osoba u univerzumu. Što je krotkost? Krotkost je snaga pod kontrolom. Pokornost, nježnost, poniznost. Ivan je naslonio rame na njegove grudi. Isus je pravo noge učinic. Kaže da je do vrhunca iskazao ljubav svojim učenicima na, na toj posljednjoj večeri. I onda im je pravo noge. Nježan, krotak, one koji tješi, one koji hrabri, one koji su osjeća. Ali, s druge strane, on je najsnažnija osoba, najveća osoba, sa najviše sile, sa najvećim autoritetom, sa najviše snage. Sav autoritet, sva snaga je u njemu. I sad imate sliku Isusa iz otkrivenja. I što je Ivan? Kada je vidio Isusa iz otkrivenja, pao je kao mrtav dole. A što mu je Isus rekao? Pa ja sam ko da ga je htio podsjeti pa još nedavno si naslonio ali, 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 to je, ali to je istina janje i lav Ko je kao on janje i lav lav koji je postao janje radi nas sije se u svojim knjigama za djecu narnije i toliko dobro opisao tu, tu sliku njega kao lava ali isto kao janje ona Lucy ono, prepričava, najrađe bi ga zagrlila, ono, ali opet ima strah, ali, ali to, toliko, toliko bi došla k njemu i, ali, ali, pogleda oči, toliko je strah i veličina toga. Pa naravno, jeste kad doživjeli ono uslavljaju njegovu, njegovu tu nježnost, milinu, njegovu dobrotu, njegovu utjehu kad ti sjeli tvoje srce, kad, kad ti pokaže svoju ljubav. Ali ja sam isto doživio u slavi nekad toliko njegovu veliku snagu i silu da sam ono prestravil se toga. Ko je kao on? Janje i lav. Sjelo je na tron. Ljudi vole kada igraš po njihovim pravilama. A on te volio još dok si bio neprijatelj. Još dok nisi vršio njegove zapove. Još dok nisi igrao po njegovim pravilima. On te još onda volio i dao je svoj život za tebe. Toliko je njegova ljubav. On je znao sve o tebi i još te volio. Mi skrivamo ljudima da bi nas ljudi volili i onda skrivaš nešto da, da, da bi se svidio da ti voli a on zna sve o tebi i još te voli to samo isus i, i, i za, zašto bi se uopće onda nekome svidjeli samo njemu jedno, jednome jednome kralju kralju njegova ljubav je nevjerojatna prema tebi njegova nježnost je nevjerojatna prema tebi njegovo susjećanje i samilost je nevjerojatna prema, prema tebi neizmjerna nevjerojatna i sada idemo dalje. 38. Kaže, Isus se opet potrese u sebi, te se uputi do groba u kojem bio Lazar. To je zapravo bila spilja. A ne ulaz, a na ulazu u nju bio je navaljen veliki kamen. Uklonite kamen, zapovjedio je Isus. Gospodine, sigurno već zaudara, rekla je Marta, pokojnikova sestra. Ta pokopan je prije četiri dana. Nisam li ti rekao, nisam li ti rekao, odvratio je Isus, da ćeš vidjeti Božju slavu ako budeš vjerovala. Još jedan put. Želim da čujemo to. Isus je odvratio da ćeš vidjeti Božju slavu ili slavu Božju ako budeš vjerovala. Tada su odmaknuli kamen. Znači, naređuje da maknaju kamen. On je četiri dana mrtav. <laughs> to znate što je znači u židovstvu. Da <laughs> nema više šanse. Mrtav je. I Marta opet objašnjava Isusu situaciju. Pa četiri dana je Isuse. K'o da Isus ne zna. Četiri dana je. Mi nekad ponekad objašnjavamo. U ovim pričama ste vidjeli kako sam objašnjavao. Ali Isus ponavlja svoju riječ. Ponekad mi trebamo ponovno i ponovno čuti njegovu riječ. Da podigne ta riječ našu vjeru. I tada su pomaknuli kamen. U vjeri su poslušali. Znači neko dovoljno lud se našao da posluša Isusa i da makne taj kamen. I sad se ste tamo. Da li bi išao maknuti taj kamen? Da li, da, da li bi bilo ono, pogledao kao i da rade. <laughs> Mi kamen, pa su normalni. Znači maknu, našli su se neko dovoljno hrabar da povjeruje u Božju riječ, možda i on ima sumnje ajde da vidim, ali ga je poslušao i išao je maknuti kamen. Netko z malo vjere se našao i poslušao je Isusa išao je maknuti kamen. I takve traži Isus po crkvi. Neko će sve znati, koji će razumjeti što se događa, ne oni koji će ga poslušati i napraviti ono što on kaže iako možda sumljaju, iako ih je strah, iako ne znaju zbog čega trebaju to učiniti, iako nisu sigurni da li će se što dogoditi, ali ga trebaju poslušati. Trebaju ga poslušati. I sad slušajte dalje. Isus je pogledao prema nebu i rekao, hvala ti, oče, što si me čuo. Ja znam da me ti uvijek uslišavaš. Rekao sam to zbog ovih koji me okružuju. Ja želim da oni povjeruju da si me ti poslao. Sve to radi da opet jedan od razloga da povjeruju. Kad je to izgovorio, glasno je povikao, Lazare, iziđi! Glasno je povikao, Lazare, iziđi! I mrtvac je izišao. Ruke i noge bile su mu omotane lanenim zavom, a lice prekriveni lanenom platnom. Isus im je rekao, razvežite ga i pustite ga da ide. I ovdje dolazimo do četvrte njegove službe. Isus je bio... Kralj. Kralj koji ima sav autoritet, kralj koji ima svu moć, svu vlast, kralj koji ima zadnju riječ. Kad kralj kaže, svi slušaju. Kad kralj kaže, svi izvršavaju, svi se pokoravaju. Smrt nije imala zadnju riječ u Lazaro životu, nego Isus imao zadnju riječ. Zbog čega? Jer je Isus Kralj, jer Isus gospodar, On je kralj. Što je Rimski sotnik rekao kada je vidio Isusa, samo reći riječ, samo reci riječ i moj sluga će samo reci riječ. On je video autoritet. On je video to gospodstvo, tu vlast u njemu. On je imao autoritet. On je imao vlast. I prepoznao u njemu vlast i autoritet. I rekao je, samo reci riječ. Njegove riječi svi i svatko se mora pokoriti. Svi i svatko. Svaki problem, svaka bolest, smrt, slabost, žavo, čovjek, zli duhovi. Svi i svako se mora pokoriti njegove riječi. On je kraj. On je kraj. Može su ljudi svašta g govorili o tebi. Možda su svi govorili nešto, nećeš uspjeti, ovo, ono. Možda bankovni račun govori nešto o tebi. Možda govori nalaz tebi nešto. Možda sam sebi govoriš. Možda ti neprijatelj govori cijelo vrijeme. Možda nalazi govore. Ali znaj, ali znaj da tvoj kralj, da tvoj kralj, tvoj kralj ima zadnju riječ zadnju riječ. On ima zadnju riječ. Niko drugi, on. On ima zadnju. Ne samo u našem životu, nego u, u svijetu. On ima zadnju riječ. Mogu se fučkati svi ove elite što god da rade. Opće me ne brine to. Jer moj kralj, moj kralj, tvoj kralj, kralj ima zadnju riječ. Niko drugi, niko drugi, nitko drugi. Kaže u Hebrejima 1.3, sin koji je ocija njegovog sjaja i otisak njegove biti. Znači, Isus je savršena slika Boga nevidljiv. Ako želiš znati kakav je Bog nevidljiv, otac pogleda Isusa Krista. On je savršena slika Boga nevi, Kaže, ocija njegovog sjaja, otisak njegove biti koji svemir uzdržava svojom silnom riječem taj kralj ima zadnju riječ u tvome životu onaj koji je ocijaj boga otisak boga onaj koji je sam bog onaj koji uzdržava svojom riječu cijeli svemir sve vidljivo sve nevidljivo galaksije sve kad vidiš mlječnu stazu sve sve svojom riječu. on ima zadnju riječ u tvome životu jer si njegov jer te otkupio jer te platio on svojom riječju uzdržava cijeli svemir, ali ne samo cijeli svemir, nego tvoj život. I Isus čeka, ovo je tako dobra priča, Isus čeka, čeka da svi kažu, da svi kažu nešto, i Marta, i Marija, i učenici, i židovi, svi su, svi su nešto rekli da je bio ovdje, ne bi se to dogodilo, gledajte kako ga je volio, ali Isus čeka, Isus čeka jer zna da on ima zadnju riječ, da on ima zadnju riječ, niko drugi, on, on, on je poput savršenog šahista. Ljudi odigraju poteze u tvom životu i, i, i te mat poziciju. Sam sebi si smjestiš mat poziciju. Loše poteze odigraš, ali on ima zadnji potez u tvome životu. On ima zadnji potez. Isus je tvoj kralj. Potpuno drugačiji od bilo koje kralja. On je vladar. On je iznad svega, veći od svega. Ali su s druge strane, on je krotak, ponizan, pun ljubavi. Kralj koji služi. Nije rekao, ja sam došao da mi služi, već sam došao da služi mi dadne svoj život. Kralj koji je sluga, drugačiji od bilo kojeg drugog kralja. Ali isto tako, kralj sa svom vlašu, sa svim autoritetom, sa svom moći i sa svom silom. I zato služimo tom kralju. Zato slijedimo tog kralja. Zato budimo poslušni tom kralju. Živimo za to kralja. Budimo strastveni za to kralja. Vjerujmo tom kralju. Pouznajmo se tom kralju. Pokorimo se tom kralju. Amen. Pokorimo se tom kralju. I znate što? Uživajmo u tom kralju. I volimo ga svim srcem. Amen. Uživamo u kralju. Uživamo u prisutnosti. Vjerojatno ćemo sad to slaviti iz pjesmu. Idemo uživati u tom kralju. Ali, ali moja molica sad sad ću moliti da, da, da stvarno doživimo i njegovu nježnost i njegovu ljubav ali, ali, ali molit ću za još jednu stvar da da, da nam se otkrije njegovo gospodstvo njegova veličina da se mi pokorimo njemu i da mu budemo poslušni i, i kad dođe to otkrivenje njegove prisutnosti njegove veličine njegov i njegove dobrote i ljubavi i, i, i svega što on učinio onda ćemo se mi lakše pokoriti njemu Amen. Možemo svi zajedno ustati. I ja ću se pomoliti, može tim za slanje već doći. Pa. Isuse, ti si naš kralj, ti si naš gospodar. Uzdižemo te kao kralja, uzdižemo te kao gospodina. Hosana tebi na visini. Blagosan si one koji dolazi u ime gospodnje. Blagosan kralj koji dolazi u ime gospodnje. Kraj koji je u Jeruzalem, kao kralj, ali na magarcu. Nije došao kao Aleksandar Veliki na konju, nego došao si na magarcu. Halelu. Poslije tog događaja ušao si u Jeruzalem kao kralj, ali završio si na križu kao Janje, ali opet si bio proslavljen kao kralj. I slavimo te ovdje kao kralja. Uzdižemo te kao kralja. Isuse. Hvala ti na tvoj dobroti, hvala ti na tvoj milosti. Hvala si ti nježan, hvala da ti se osjećaš sa nama. Hvala ti na tvoj neizmjernoj ljubavi i na tvoj dobroti i milosti. Hvala si ti dobar i da je tvoja ljubav vječna. I Isuse, prije svega ja molim evo da dođeš i da hodaš među nama i da stvarno nam budeš stvaran. I da tvoja ljubav i nježnost, samilost budu stvarni. Da stvarno upoznamo tvoju samilost da možemo mi imati tu samost. Da upoznamo Tvoju ljubav, da mi možemo imati tu ljubav. Oče, ja molim da jednostavno otpustiš svoje pomazanje, svoju ljubav, očisku, da takviš svako srce koje je slomljeno i koje treba utjehu upravo sad. Da ti utješiš. I ja vjerujem da ima ovdje ljudi koji, koji trebaju upoznati Isusa kao velikog svećenika ili podsjetiti se da je On veliki svećenik. Možda prolaziš tešku situaciju. Ali on je tvoj veliki sjećaj koji su sjeća, koji te tješi, koji te hrabri, koji zna što prolaziš. Ali vjerujem da neko od vas treba poznati Isusa kao, kao proroka koji zna što će biti i, kaže ne brini se. Ja znam, ja znam što će se dogoditi. Ja jesam u kontroli. Možda neko danas treba poznati Isusa kao, kao, kao učitelja koji, koji nas podučava. I nešto te podučio danas. Ali vjerujem da ima ovdje ljudi koji, koji ponovno treba se podsjetiti da, da, imaju kralja. Kralja koji koji sa njim, kralja koji ih voli, koji ih ljubi. Haleluja. Isus, ja molim da jednostavno upravo sad očite svoje gospodstvo. Svoje gospodstvo. Daj da vidimo tvoje gospodstvo, tvoju silu, tvoj autoritet i da se pokorimo tebi iz ljubavi, iz, iz, iz oduševljenja, iz tvoje veličine. Ja molim za taj zdravi strah, strah gospodnja, dođe na nas. Upravo sad. Dođi duše sveti, objavi Isusa Hrista. Haleluja, amen. Amen. Ako god ima kakvu potrebu, molitvenu za iseljenje može doći, ja želim sad slaviti kralja, ali posle slavljenja, Evo, do mene mogu se pomoliti. Ako želim nekom da više mu podijelim iskustvo i, i molim za hrabrost da, da ide svjedočiti, e, slobodno neka dođe isto do mene, e, podijelit ću vrlo rado. Evo, evo, budite blagoslovljeni i ajmo proslaviti kralja. I uprimo pogled u začinjika i završiti naše vjere. On je stvaran, on je živ. I on će se sad objaviti, ja velim, na jedan na, na poseban način nekima od vas. Haleluja, haleluja. Amen.